U današnjem izdanju emisije Od mora do gorja iz Opatije prisjetit ćemo se zbivanja s tek završenih karnevalskih dana. Baš kao i stoljećima unatrag, Antonija i službeno označava početak za mnoge najdržeg doba godine. U Opatiji je smijenjena politička vlast i na radost brojnih okupljenih Opatijaca ključeve grada preuzele su maškare. Najljepše vrijeme maškara, da ljudi plešu, da se zabave, da se opuste. Ja mislim da imamo razloga. Prema tome, Opatiju očekuje svaki tjedan plesa, zabave i to je ono što svima nama treba. Malo opuštanja, ali kao što sam i danas rekao, jedva čekam da ga do načelnika mogu malo kritizirati. Šta gotovo bude napravio, neće biti dobro. Na pustu ih očekuje kako i svake godine, neka se zabave. Bitno je da se oni sami u sebi zabave. Evo, pozivam ih da dođu na tanci u hotel Palme, u kavanu Palme. I kad su na Balinjeradi ili na dječjoj povorci, neka plješću onoj djeci, neka hitaju korijandoli, one sprejeve, evo, neka se zabavljaju. Već generacijama, baš kako to tradicija nalaže, za sve loše što se dogodilo kriv je mesopust. Za izradu tonikja od mosta bili su zaduženi članovi udruge Lumber klub Opatija, koja ove godine slavi pola stoljeća postojanja. U nedjelju 24. siječnja održana je poznata vesela opatijska dječja maškarana Povorka, 20. dječji karnevalski korzo. U Povorci se posjetiteljima pokazalo 200-tinjak malih maškarica iz Hrvatske i susjednih zemalja. Vesele maske pomno su mjesecima pripremala dječica sa svojim tetama i učiteljicama. Ja sam Zeko. Što radi Zeko? On će baciti karijandole kad njegovi prijatelji dođu. I što još? Lijepo će ga držati za ruku. Kako ti je ovdje? Super. Voliš maškare i zašto? Obožavam maškare zato što je tamo se obožava maskira. Najviše mi se sviđa što smo baš mi bili Spužva Bobovi i to mi je nekako najbolje. Zašto ti je najbolje? Zašto je super biti Spužva Bob? Pa zato što baš mi se čini onako da smo tu najbolji. Meni je drago što smo ovdje, drago mi je što naša dječja gradonačelnica preuzima ključ grada u ime sve djece i ovdje je jako veselo i zabavno i svi koji niste došli znajte da propuštate jako puno. Jeste vi fini kolači? Da. Od čega ste? Od čokolade, jagode i od vanilije. I kako vam je na suncu? Hoćete se otopiti na suncu? Ne. Volite maškare? Da. Zašto? Zato što se maskiramo i plešemo. Da se zabavljamo i da bacam konfete, ja volim. A ti? Isto. Male rožice rado su s nama podijelile što su naučile u svome vrtiću. Mi smo karnevalska grupa rožice i imamo nešto za odrecitirati. Tri nonice, drago žrve, tri nonice stare, pred kućom su stale i kritikale. Vesela je Povorka prošla rutu od Markata sve do glavnog gradskog kupališta. Na Slatini su male maškarice dočekali brojni animatori i glazbenici. Tako je zabava nastavljena još dugo te sunčane subote. 33. izdanje Balinjerade i ove godine privuklo brojne velike i male vozače karića, monopatina i ostalih vozila koji se već tradicionalno umjesto na kotačima opatijskom glavnom cestom spuštaju na balinjerama. Ova pomaknuta utrka već je desetljećima u vrijeme maškara zaštitni znak Opatije, a izmislio ju je tko drugi nego legendarni Duško Jeličić, poznatiji kao Dula. Ja sam jako, kako da to kažem, ljubomoran recimo na Opatiju i saznal sam da sljedeće godine neće biti velike Povorke. I to je meni ono, moram ja nešto napraviti da nekako premostimo to, pa da se sa velikom Povorkom nastavi u Opatiji. Pa sam smislio Balinjeradu. Međutim, Rijeka je preuzela veliku Povorku u Opatiji, to ono, zamrla i tako je to počelo. Najprije smo se 10 godina spuštjali dole na Mul, pa nam je pista postala pretjesna za svu publiku koja je htjela to vidjeti, pa smo se premjestili samo i evo.
Balinjerada je utrka u kojoj sudjeluju samo mala vozila, dok se ona veća, takozvana amerikanska, spuštaju samo kako bi se pokazala ili, kako bi Dule rekao, za lepo videt. A mi kad smo bili klinci, sve što je bilo nešto neobično ili dobro, to nam je bilo amerikansko. I onda smo tu klasu nazvali amerikansko, to su ova alegorijska veća. U početku su se svi kalevali kitjeprej. Međutim, ti Amerikanci su počeli postizavati takove brzine da je ono postalo opasno i onda sam došao na ideju da se oni samo kaluju za umjetnički dojam. Popularna balinjerada vrhunac je maškaranih zbivanja u Opatiji, a zanimljivo je da na taj dan nikada nije bilo kiše, pa tako ni ovoga puta, olovno sivim oblacima unatoč. 33 godine nikad nije padala kiša, nebo je na našoj strani, tako će biti i ove godine. Ali svi domaći ljudi moraju učestovati da se ova lijepa naša tradicija ne zatare. A jedan od javnosti poznatijih Opatijaca i veliki zaljubljenik u balinjeradu je jedan od njenih ovogodišnjih voditelja, Šajeta. Mislim da je balinjerada najvažnija manifestacija u Opatiji, zbog toga što evo, mi smo ugasili našu povorku, ali zadržali smo balinjeradu koja je zahvaljujući Duletu fenomenalna. 33 godine nijednom nije pala kiša i ovaj veliki broj posjetitelja dokazuje da je to opatijski, što se moderno kaže, brend. Imamo još jedan novi, to je Klapski maškarani maraton, 7 godina i karneval u Opatiji živi. Kao i obično, prijavljeni vozači imali su priliku da u čak 2 sata prije utrke, koliko je trajao trening, upoznaju sve čari novog asfalta kojim je nedavno pokrivena glavna ulica. Podijeljena u kategorije, točno u podne, zanimljiva je utrka mogla započeti. Monopatini, karići, unjuli i dvojki, i amerikanska vozila, seniori i juniori. I, evo imamo žiri koji ocjenjuje, ovi mali ko će prije, oni dole zapišu, a ove velike postoji žiri koji izabere najljepšu tu, ta amerikansko vozilo. Zahvaljujući programu pod nazivom Taksi balinjerada, brojni su posjetitelji sami mogli iskusiti čari vožnje na ovim neobičnim vozilima i tako se možda dogodine i sami odlučiti na sličan pothvat. Kako će vidiš, ima puno ovih naših službenih karića. Ja sam to napravil, misleći i računati, no, svaki čovjek polazi od sebe, ja sam mislio da će se ljudi kalevat, međutim ipak se boje. I onda se Goran iz turističke zajednice sjetil, pa možda bi sa vozačem se kalevali. I lani je to bila ludnica, nisu se mogli sikala zlo, evo viš. Ona popularna da mašta nema granica još se jednom pokazala istinitom, jer na Opatijskom su se asfaltu našle zaista svakakve kreacije, od onih okićenih igračkama, bodljikavom žicom, do onih u obliku automobila i čak takvih koji se ne daju opisati riječima, već se jednostavno moraju doživjeti. Svaki godine smo ovdje, ona je već jedno četvrti, peti put, ovo smo sve sami napravili. Odlučili smo se, nisu nam baš dobro napravili ovi naši, nije pukla sad kad smo išli. Ne sad, dole. Ova jedna slovenska, dobra volja je najbolja, to iz C kreće ovako. Dobra volja je najbolja, ne. I tako dalje sad. Ja bi otkantao celu, ali žurim. A dašak proljeća iz Velog Lošinja u Opatiju je donijela i popularna mis balinjerade, koja nam je i objasnila kakva je to titula. Pa ne znam, izmišljena neka, nije baš da biraju. I nije baš da ima konkurencije. Cure, dođite svi. Opatijska je balinjerada tako još jednom pokazala da ne priznaje starosne granice, te da je otvorena svima koji u sebi gaje karnevalski duh i želju za stvaranjem i dijeljenjem nezaboravne atmosfere karnevalskih radosti. Spuštanjem karnevalske zastave u Opatiji je označen kraj karnevalskog razdoblja. Kratko je trajalo, ali zabave nije nedostajalo. Bilo je jako lijepo u Opatiji. Konačno počeli smo svi skupa plesa za bavljace, zahvaljujući Lumber klubu koji se ponovo aktivirao. I onda ona naša poznata balinjerada. Ove godine smo imali u posjeti i grupe iz Austrije, koji su odmah dali jedan dobar predlog koji smo objeručke prihvatili, da naše maskirane grupe dođu u Austriju da se predstave, a njihove će doći u Opatiju. Eto, mi koristimo svake manifestacije
upravo da bude ti razmjena turista. Jer ja uvijek kažem da je turizam dvosmjena ulica. Ukoliko tražimo da neko dođe u Opatiju, moramo mi u Austriju. Evo danas smo već zadužili Panškarane grupe da počnu razmišljati. Moramo se gore predstaviti u najboljem svjetlu, sašiti kostime. Moramo biti ono što je danas riječki karneval, a to znači koreografija, lijepi kostimi, lijepa glazba, to je karneval. Uz trud koji se ulaže, sljedećih će godina opatijski karneval sigurno privući još inozemnih grupa. Pusni gradonačelnik Duško Jeličić vratio je ključeve gradonačelniku Ivi Dujmiću. Teška srca, ali predal sam ključi. Ali bitno je da sam blagajnu spraznil na opće zadovoljstvo opatijskog pučanstva, a pogotovo djece. Ko uživali smo ove tri šetimane sto na uru. Pusta je izradila i podigla udruga Lumber klub iz Opatije, jedna od najstarijih opatijskih karnevalskih udruga. Svako leto je boje, svako leto je boje, svako leto si ljudi daju više truda, svako leto imamo više mladi i mislim da je bilo dobro i lepo i da će k letu biti još bolje. Udruga ove godine slavi 50 godina, te će godišnjicu proslaviti brojnim aktivnostima. Polete za dan grada Opatije i mećemo turnir Vabriškule i Trešete, jer lumberaši su prvi organizirali turnir na području ondašnje općine Opatija. I va 11. mjesece nadamo se da ćemo uspjeti dovršiti monografiju kud delamo u povodu 50. obljetnice Lumbera. To su naši zadaci ovo leto i normalno, paridjevat se za drugi pust. A ovogodišnji pust dobio je blagu kaznu uz jednu molbu. Ko prvo je osuje zato a što je neki ukral našu monturu od prvega princa karnevala kada je bila izložena spreda šporera i to nam je jako žal, a što nam je to sentimentalna važnost. Kao ta montura stara 50 let, a neki ki ju je zel, njemu to niš ne znači. Zato ja bih ga molila i ovim putem, ki god je zel, neka na nju vrati, niš mu nećemo storiti. Možda ni storili zlo namjerno, nego tako, neki dišpet. I neka nam vrati. Zato je osujen. I osujen je, ma za se lepe stvari. Ne, v Opatije se niš grdo ne dogaja, samo lepo. A do idućeg susreta s Opatijom šaljemo vam srdačni pozdrav.